I u nastavku jutra za sve ćemo o temama u lokalnim sredinama. Ponovo idemo do Zenice gdje je naš reporter Harun Bošnjak. Harune, dobro jutro drugi put. Još jednom dobro jutro i lijep pozdrav. Kako smo najavili u našem prvom jutrošnjem javljanju, govorit ćemo o ekonomskim temama, a naš gost jutros je predsjednik Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, gospodin Bruno Bojić. Gospodine Bojić, dobro jutro i hvala vam za odvojeno vrijeme i gostovanje u našem jutarnjem programu. Vama, vašim cijenim gledateljima. Evo, gospodine Bojić, za početak nam recite kako ocjenjujete godinu koju smo nedavno ispratili, dakle 2016. s aspekta evo, privrednih kretanja u Bosni i Hercegovini. Ja nisam zadovoljan našom vanjsko-trgovinskom razmjenom, ona je mogla biti veća, iako trend pokrivenosti uvoza izvozom iz godine u godinu raste i od ove godine preko 60% je to zabilježeno u Bosni i Hercegovini. Ono što je potreba, potreba je svakako da se, evo reću, patriotski i nakloni krenu ka Bosni i Hercegovini, ka proizvodima Bosne i Hercegovine i svim time sigurno će i vanjsko-trgovinski taj deficit koji ostvarujemo smanjiti se. Evo, sudeći prema tome što ste rekli, mnogo posla je u ovoj godini pred Vanjsko-trgovinskom komorom. Šta će biti prioriteti BH ekonomije u 2017. godini? Vidite, mi ćemo u svakom slučaju tražiti da se zakonodavni okvir konačno u Bosni i Hercegovini riješi, da se harmoniziraju zakonski propisi na svim razinama u Bosni i Hercegovini i da se oni usklade sa legislativom Europske unije, jer je to put našeg vijeća ministara, našeg predsjedništva i zasigurno gospodarstvenika koji žurno žele da su korak bliže ka Europi. Koje privredne grane u ovoj 2017. godini po vama bi mogli imati vodeću ulogu kad u pitanju razvoj BH ekonomije? Vidite, Bosna i Hercegovina je bogata prirodnim resursima i obiluje 53% je pokrivena šumom, vodni ili hidropotencijal je 7. odnosno 8. u Europi. Međutim, nemamo patriotsku naklonjenost prema resursima koje posjedujemo i koje koristimo u nedovoljnoj mjeri. Ja ću reći da drvni sektor zasigurno, pored automobilske industrije, odnosno metalske industrije, zasigurno ima svoje mjesto i radit će se na tome da se što više i sa jednim finalnim proizvodom zastupljenost bosansko-hercegovačkog proizvoda bude na svim tržištima. Evo, nedavno smo u Bosni i Hercegovini poprilično euforično dočekali približavanje Europskoj uniji. Recite nam, evo, koliko će ovo približavanje Europskoj uniji imati utjecaja na bosansko-hercegovačku privredu, odnosno proizvođače koji žele plasirati svoje proizvode na tržište zemalja Europske unije? Naš najveći vanjsko-trgovinski partner svakako je Europska unija sa preko 60% pokrivenosti uvoza izvezom i jednostavno mi već znamo prepoznati kvalitetu proizvoda i znamo što traži evropsko tržište. Naravno da će se negativno reflektirati na poljoprivredno-prehrambeni sektor jer je tu konkurentnost zaista jaka, nemamo dovoljno poticajnih mjera i trebamo na tome raditi kako da zaštitimo tog proizvođača od nelojalne konkurencije, a zasigurno morat ćemo poraditi malo više i na marketingu jer je to nasušna potreba bosansko-hercegovačkom proizvodu. Može li se očekivati u ovoj godini više investicija u proizvodne djelatnosti? Mi svakako realan sektor podupiremo i dajemo sve od sebe da bi se on zaštitio na pravi način. Međutim, reći ću da nedovoljno podrške daju naše vlasti i morat ćemo uraditi tu iskorak kako bi se investicije ili investicijska klima poboljšala u Bosni i Hercegovini. Ja ću reći, iako imamo jedan od najboljih ambijenata poslovnih u regionu, međutim, stalna neizvjesnost povećanja poreskih osnovica ili plašenje povećanja poreza na dobit ili, evo reći, takse određene ili sve ono što će kočiti kao parafiskalni ili neki fiskalni namet, zasigurno može otjerati oni koji žele investiraju u Bosni i Hercegovini. S tim u vezi, zasigurno komorski sustav Bosne i Hercegovine će dati svoj maksimalan doprinos kako bi se ovaj trend investiranja jednostavno pojačao i kako bismo napravili jednostavno još kvalitetniji i bolji ambijent za investiranje nego što je to u prethodnom periodu bilo.
Evo, gospodine Bojić, ne možemo u ovom vašem jutrošnjem gostovanju da ne spomenemo firme i proizvođače sa područja Srednje Bosne, odnosno Zeničko-Dobojskog i Srednjobosanskog kantona. I vi dolazite iz ovog područja. Recite nam, evo, koliko su napredovale i kakve su firme sa ovog područja i šta možemo očekivati kada su u pitanju ekonomske prilike ovdje na ovom području, dakle Srednjobosanskog kantona i Zeničko-Dobojskog? Ja ću reći, to su dvije županije, dva kantona, industrijska. Nažalost, gdje god je industrija jaka i kvalitetno dobra, tu nisu zadovoljstva velika među plaćama u odnosu na Sarajevsku županiju, Sarajevski kanton, gdje imate raznorazna veleposlanstva, gdje imate svu administraciju, predsjedništvo i sve ovo. I onda kad vidite da radnik za isto razdoblje provedeno na poslu dobije duplo veću plaću, ražalosti ste se. Ja moram pohvaliti Zeničko-Dobojsku županiju zajedno sa Podrinskom, koja ostvari je suficit iz godine u godinu kada je u pitanju proizvodni sektor, i naravno da će se uraditi sve da se taj trend nastavi. No, zasigurno ćemo poraditi na tome da ujednačimo bar onim budžetskim korisnicima, odnosno administraciji, plaću kao što to ima i kanton. I ovo će voditi ka jednom pozitivnom rješenju, tako da se zasigurno osjeća svaki građan na bilo kojem prostoru Bosne i Hercegovine jednakim i da voli svoj prostor, a ne da traži ili da se slijeva sve u glavni grad, kako to u dosadašnjem periodu bilo. Evo, u pripremi ovog razgovora, a ne mogu da ne spomenem, gledali smo te pokazatelje u pokrivenosti uvoza izvozom u prošloj godini, i dalje uvozimo mnogo više vode nego što to izvozimo, a znamo da je Bosna i Hercegovina jedna od najbogatijih zemalja po tim vodnim potencijalima. Vidite, ja moram biti onaj i drzak i bezobrazan, pa ću reći, neka nas je sramota svih nas, jer smo uvezli voze u 2016. godini oko 130 miliona, što znači da smo izgubili 5 najsuvremenijih evropskih tvornica i blizu 2000 radnih mjesta. I ovo je poziv, patriotski poziv, da se pođe više koristiti naša voda, jer je ona sigurno najkvalitetnija, ne samo u regionu, jedna od najkvalitetnijih voda svijeta. A imamo je dovoljno i u dovoljnoj količini. Evo, to bi bila sigurno i najbolja poruka našim gledateljima jutros. Gospodine Bojiće, hvala vam za odvojeno vrijeme i puno sreće vama i svim našim privrednicima u ovoj 2017. godini. Ja ću reći nešto što možda nije moje ni trebalo biti pitanje, ali ovo je poziv javnom servisu da se zakonodavni okvir ispoštuje i prema njemu i da se pođe konačno taksa plaćati, kako biste bili i evo reći ću, još odgovorniji u svojim prenošenjima, u svojim izjavama, u svom nastupu, a zasigurno evo velika hvala na dosadašnjem praćenju komorskog sustava, praćenju gospodarstva, i zasigurno ono što želim ne samo vama, medijskoj kući, već želim svim građanima Bosne i Hercegovine prosperitet i želim mnogo uspjeha u 2017. godini. Hvala vam. Naš gost jutros je bio gospodin Bruno Bojić, predsjednik Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine. Evo, čuli smo neke pokazatelje ekonomske prilike u prošloj, što nas to može očekivati u ovoj godini. I to bi bilo sve za naše današnje uključenje iz Zeničkog informativno-tehničkog centra. Za jutro za sve, Jazid Ahmed Kadić i Harun Bošnjak.